Kad tamo odeš, što neš da radiš? Jer neš da čistiš, što li? Ma nije zato. A zašto da? Zato što politiki ja smetam. Općini. Općini. Jesi bio na općini? Što ima tamo? Nisam, neću da idem tamo, ne zanimaju me. Vidiš, na. Ja poznam nije stil dobro. Stanko Momčinović kad ispiri Gujić, sam ti rekla, Milka nije loša. Bacala na kantu, u torbicu sam nosila. Bacala svašta, kupila sam jajić ovu zidinu. Sauček Milan, kad ga vidi, meni ga ne treba. On vodi politiku, ima gore kuću zelenu, ne sklanja me ništa. Bira sebi novce. Ovaj Zlatko Brkić ima kuću tamo na Šljivaru. Dobro, onu kuću, ono Milošević, brat pravio, tu došao u Beograd. Na nja kuće. Dobro, ući iđe, u štalu. A dobro je ući. Vidiš na Ilija, a? A kad nemaš zida, gdje ideš, gdje ulaziš? Gdje ulaziš majkovu jebe? Niđe. Gdje ulaziš Milovu majku jebe? Do dana, da Bog da, kad me susretne žena, reću, gospode, što me pitaš? Što dalje da te ne vidim, da ti jebem kosti gdje si ponijela i ono što imaš i ono što si uzela. Vidiš na, ja sam ostala janjica bez drobe. Ti znaš da si ti meni prstu uzima, dava 150 kuna onda kad je bila pijaca. Staja je ondje na krevetu, vidiš. Dijeli krevetac, ja sam dovezao novu kuću. A ono kad se izbaci? I četnici, kad su tu došli, Mirso, Tori, njih 300 uvala, a ja sam bila tu van zida. Šta sam ja? To neća ratna bila. A tebi nisu dali ući, jel? Nisi ti dali ući. Nisi ti dali ući da uzmeš svoje stvari. Ja sam tu sjedla za zidom. Vidiš, čekaj se majku i jebem, majčinu i majku i jebem. Zašto? Ciljeću kamenje na četnike i ustaše na sve informacije, znaš to? Jer dobro je kad izgubiš nešto, ali nek ti ko pomože, ha? Neće niko pomoći. A vidiš, samo se beči, a svako mi je ledan, vide otud od Lovinca, vide. Da Bog da treći svjetski bio, ne vidla ni kuća, ni šljiva, ni ništa u ovoj godini. Ni kuće ne smetaju. Počeo je treći svjetski. Ha? Počeo je. Da Bog da bio treći svjetski jebo bajke svoje vatere. Ajde da popijem. I sutra ću doći s kavom, jesi čula? Ba neka jebem je Ilja majku i kavi i meni, ne tražim je, jebem joj krvavu majku. Ne tražiš, jebem joj krvavu majku. Sklanjam se janjica samo da jesam mokra. Viš koliki je snijeg. Ja ne mrzim nikoga. Tu prije ovog padavine snijega, našao sam one stoljice, nemaju nogu, to su kune kuće bile, da ne bace. Tu sam dovezla oko te zidne. Sad gledam kad sam prošla, nema ništa tamo. Gdje su one stoljice sklonili? Možda unutra? A pitam one jeljice, gdje im je kanta velina prodala, dobila cijenu.